Kad zakaže čovjek, onda zakaže sve. Dakle, ovdje se radi kad se radi o ovom prijedlogu zakona izmjena, problem je hoće li oni koji su predviđeni da to realiziraju uspjeti sprovesti, jer se zapaža da u Hrvatskoj djeluju razni lobiji i jako su dobro organizirani. Čak je netko rekao da su bolje organizirani nego sama država i da je organizirana mafija na način bolje organiziranosti od države. Zato bih upozorio da je potrebno i te lobije u sudstvu, koji postoji odvjetnički lobiji, a koji u konačnosti imaju glavnu riječ, da se ljudi provjere i da bi oni trebali ispuniti 3 preduvjeta. Jedna je struka, ali ne samo struka, drugo je moralna prepoznatljivost i poštenje, a treće je socijalna osjetljivost. Jasno, kao nezavisni zastupnici, ja i kolega, podržat ćemo prijedlog ovoga zakona. Hvala lijepo.